taj božićni dar, nije dar, to je samo kap u moru onog volontarizma kojeg oni daju za potrebite na području Splitsko-dalmatinske županije. Nema riječi kako izraziti zahvalnost za sve te drage ljude koji uistinu sebe, pa i svoje vrijeme i svoj život posvećuju onima koji jesu na neki način potrebiti naše pomoći. Ali ću reći i to, uvijek je malo da samo oni koji u srcu osjećaju takvu plemenitost budu dostatni njima. Cijela zajednica, cijelo društvo, lokalna zajednica, regionalna zajednica, nacionalna razina, svaka institucija mora naći uzora u ovim volonterima. Uvijek kad nešto zašteka u toku godine, slobodni smo javiti se županiji i dobijemo od njih i donaciju i suradnju. I evo s ponosom mogu reći da smo pri završetku idući tjedan završavamo jedan evropski projekt u kojem nam je Splitsko-dalmatinska županija bila partner i preuredili smo zajedničkim snagama 6 prostorija koje koriste i Maestral na području cijele županije, dakle i u Kaštelima i u Imotskom, i zajedničkim snagama širimo usluge u našoj zajednici. Pa u stvari nam svaka podrška znači, u stvari najviše od županije, zato što pokušavamo na nivou županije zadovoljiti potrebe. Nama je čast i ove godine biti među 37, odnosno 38 ustanova i udruga koje rade jako dobar posao i u našem gradu i šire. Tako da evo, stvarno smo zahvalni i nadamo se da će toga biti i više i da će se drugi ugledati na županiju i raditi iste stvari.